Mi u DM-u puno razmišljamo o tome kako boravak u DM prodavnicama učiniti što ugodnijim. Upravo zato je prostor u njima osvijetljen puno bolji nego drugdje. Prolazi su širi, a u sve više prodavnica djeca i roditelji mogu pronaći zabavni kutak za najmlađe. Još nešto je kod nas malo drugačije. Riječ je o cijenama. U svakom trenutku želimo imati povoljne cijene, odnosno, kako ih volimo nazivati, uvijek povoljno. Objasnit ćemo vam kako to kod nas funkcioniše. Odlazak u kupovinu obično izgleda ovako nekako. Nešto nam je potrebno, na primjer šampon, koji možemo kupiti u različitim prodavnicama. Sigurno ste već primijetili kako određeni proizvod nekih dana zna biti skuplji, a nekih jeftiniji, iako je riječ o identičnom proizvodu. Uzevši sve to u obzir, prvo morate pogoditi pravo vrijeme za kupovinu ako želite, a naravno da želite doći do povoljnih proizvoda. Pritom uvijek morate upoređivati cijene, oglase i oznake na policama. Tu se priča ne završava. Proizvod morate kupiti kada je na akciji, bez obzira na to što zapravo u tom trenutku imate dovoljno zaliha kod kuće. Ako proizvod nije na akciji, nećete ga kupiti, a treba vam. Ili ćete ga ipak kupiti jer ne možete čekati akciju, pa ćete na kraju biti ljuti. Sve se ovo baš i ne čini sasvim u redu. Slažete li se? I mi u DM-u se slažemo. Zato se kod nas odvija nešto sasvim drugo, što ćemo i pokazati. Zadržimo se malo kod šampona, odnosno cijene. Ona je jedinstvena u svim DM prodavnicama, a određuje naše kolege u DM-ovoj centrali u Sarajevu. To nazivamo pružanjem podrške prodavnicama. Kolege u dogovoru s našim partnerima nastoje postići povoljne nabavne cijene proizvoda. Pritom uzimaju u obzir i sve druge faktore, kao što su na primjer troškovi transporta, kako bi postigli najbolje uvjete za naše kupce. Klasična trgovačka priča, ali objasnit ćemo vam i šta je u našem pristupu potpuno drugačije nego bilo gdje drugo. Na opisani način uspijevamo kreirati povoljne prodajne cijene za koje garantujemo da ih nećemo povisiti najmanje 4 mjeseca. To znači da, na primjer, šampon ni u jednoj DM prodavnici ne smije poskupiti barem 4 mjeseca. Vođeni ciljem da DM bude najpovoljniji u svom okruženju, nastojimo u koncept uvijek povoljno uvrstiti što veći broj proizvoda na polici. Odmah uz proizvod istaknuta je oznaka na kojoj piše od kada tačno cijena proizvoda u toj prodavnici nije bila povišena. Dobro pogledajte, jer biste se mogli ugodno iznenaditi. Većina cijena se ne mijenja puno duže od 4 mjeseca ili se ipak dodatno snižavaju. Sigurno se pitate zašto mi to sve radimo. Zato što želimo da naši kupci kupe šampon onda kada im je zaista potreban, i to po povoljnoj cijeni, a ne samo onda kada vide da je uz proizvod na polici istaknuta oznaka na kojoj piše da je snižen.